Poljoprivredna masa je lokalno dostupan I značajan resurs, ali ipak nedovoljno istražen I iskorišten energent. Mi to želimo promijeniti jer iskorištavanje energije iz biomase možemo dostići europske klimatske I energetske ciljeve. Prema istraživanju koje smo sproveli na 900 hrvatskih građana u ožujku ove godine, njih 3/4 pozitivno percipira agrobiomasu za grijanje, dok svega 4% ispitanika je koristi. Evo, projekt sakupljanje oporabe agrobiomase započeli smo 2012. godine. Obzirom da grad Križevci I okolica imaju puno kuća s okućnicama I dosta voćnjaka, naši korisnici nisu imali gdje s tom vrstom otpada, pa smo odlučili putem organiziranog sakupljanja na samom kućnom pragu prema rasporedu od korisnika preuzimati agrobiomasu I koristiti u energetske svrhe, odnosno za grijanje postrojenja sortirnice, otpada I upravne zgrade komunalnog poduzeća. Projekt je sufinanciran od strane Fonda za zaštitu okoliša u iznosu od 40% I grada Križevaca u iznosu od 60%. Vrijednost projekta bila je ukupno 1 milijun kuna. Sam projekt sastojao se od nabave šredera za usitnjavanje agrobiomase, izgradnje skladišta za prosušenu agrobiomasu te izgradnje kotlovnice sa pripadajućim kotlom. Dakle, kotao koji posjedujemo ovdje, njemačke proizvodnje, proizvođača HDG Compact I on je snage 150 kW, što je nama čisto dovoljno za grijanje zgrada na reciklažnom dvorištu I upravne zgrade. Unazad 10 godina ovaj projekat se pokazao vrlo učinkovitim, te osim energetske učinkovitosti I oporabe otpada rezultirao je otvaranjem nekoliko zelenih radnih mjesta, što se ukupno vodi prema zelenom I održivom gradu, kakav Križevci žele biti u budućnosti I kakav će sigurno biti. Drago nam je vidjeti da uspješan primjer korištenja poljoprivredne biomase za grijanje se nalazi u gradu Križevci. No to želimo vidjeti u drugim gradovima. Zbog toga se Zelena energetska zadruga priključila projektu AgroBioHeat kojim je cilj što veće korištenje poljoprivredne agrobiomase za grijanje u Hrvatskoj.